Dobro more, dragi pomorci! Ovo je prva iz serije emisija koju vam je namijenio Sindikat pomoraca Hrvatske. Sve proizvedene emisije moći ćete pogledati u arhivi ove stranice kada to bude vama odgovaralo. Nadamo se da će vam obrađene teme biti od koristi. Slobodno nam se javite na ovim stranicama sa vašim željama i sugestijama u rubrici Komentari. Na samom početku u uvodniku o temama, sadržaju kao i profilu emisije govori glavni tajnik Sindikata pomoraca Hrvatske Predrag Bracoduro. Poštovane kolegice i kolege, ovo je prva emisija koju namjenjujemo svim članovima Sindikata pomoraca Hrvatske u nadi da će biti još jedan iskorak u informiranju članstva i da će osim toga izazvati definitivno i povratnu informaciju, odnosno naputke rukovodstvu sindikata što nam je činiti dalje da bi vaši radni i socijalni uvjeti bili što bolji i što kvalitetnije obranjeni od onih koji, nažalost, u sve većem broju te uvjete ne priznaju. Za vašu informaciju, Sindikat pomoraca Hrvatske, osim ovog video klipa, nazovimo ga tako, ima i radio emisiju, ima i list i daje informacije direktno svim članovima središnjeg odbora, stalnim i zamjenskim članovima, koje će biti i prezentirane na ovaj način širem članstvu. Sindikat pomoraca Hrvatske postoji od 1991. godine, iako je prvi kongres sazvan tek 1995. održan u Opatiji od 12. do 14. travnja. Od onda pa do zadnjeg kongresa koji je bio prošle godine na otoku Krku u hotelu Malin. Mi smo prošli jedno dugačko razdoblje upoznavanja i našeg prepoznavanja na sindikalnoj sceni kako u Hrvatskoj, tako na sindikalnoj sceni Europe kroz ETF ili European Transport Workers Federation, gdje smo članovi i to očigledno izuzetno cijenjeni članovi, jer moram napomenuti da je prvi kongres ETF-a održan u Zagrebu, bez obzira što Republika Hrvatska nije članicom ETF-a. Naša, po svjetskim razmjerima, krovna organizacija je ETF ili International Transport Workers Federation sa sjedištem u Londonu, gdje također već dugi niz godina, ili točnije od kraja 1991. godine, djelujemo kao Sindikat pomoraca Hrvatske. Bez obzira što u vrijeme kad smo mi prihvaćeni kao Sindikat hrvatskih pomoraca na međunarodnoj sceni, Republika Hrvatska još uvijek nije bila prihvaćena kao samostalna država. To su sve odgovori na naš rad i nastojanja da pomorcima širom svijeta pružimo maksimalnu zaštitu i pomoć. Kako hrvatskim pomorcima u svijetu, tako i stranim pomorcima na dolasku u hrvatske luke, što se i dan danas radi, i to sa inspektoratom ITF-a, koji je do danas brojao 3 člana, koordinatora i 2 inspektora, i koji su u svim lukama Hrvatske pružali pomoć kako stranim pomorcima, tako i hrvatskim pomorcima na stranim brodovima u našim lukama. Nadamo se da ćemo stanje koje je dosad dobro prihvaćeno od strane ITF-a održati i dalje i da ćemo poboljšati i napraviti kvalitetnijim rad inspektorata i samim tim doprinijeti kvalitetnije zaštiti prava pomoraca.